Na dan sjećanja na vukovarsku tragediju, jednu od najvećih u hrvatskoj povijesti, Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje svoje uobičajene predizborne aktivnosti prilagodio je događanjima vezanim uz tužno sjećanje na herojski grad Vukovar, hrvatske generale, branitelje i žrtve iz Domovinskog rata. U mislima na sve hrvatske heroje, 200-tinjak članova HDSSB-a i stranačkih simpatizera u Zagrebu je posjetilo i zatočenog hrvatskog generala Branimira Glavaša. Do zatvorske bolnice u Svetošimunskoj doputovali su iz svih slavonsko-baranjskih gradova. Naravno da je ovo potpora ne samo Branimiru Glavašu, nego svim herojima Domovinskog rata, svim generalima, svima onima hrvatskim braniteljima koji su branili i obranili Hrvatsku državu. Više je nego licemjerno na današnji dan da pojedinci koji su sudjelovali u ovom politički montiranom procesu protiv Branimira Glavaša odlaze u Vukovar i poklanjaju se žrtvama Domovinskog rata. Oni koji sude generalima, oni koji su naše generale izručili u Haag i oni koji su se ove 4 godine na ovakav jedan nedostojan način odnosili prema Domovinskom ratu i prema herojima Domovinskog rata. Zbog toga kažem da mislim da je ova potpora Branimiru Glavašu i danas zapravo potpora svim onim hrvatskim braniteljima, junacima Domovinskog rata koji su branili i obranili Hrvatsku državu. Tek Glavašev sin Filip, glavni tajnik HDSSB-a Ivan Drmić i predsjednik stranke Vladimir Šišljagić imali su pravo posjetiti Glavaša u zatvorskoj bolnici. Vrijeme uobičajeno na 15 minuta. A vani ispred bolnice orila se slavonska pjesma Ne daj Slavonijo, inati se Slavonijo, ne dirajte mi ravnicu. Ne dirajte mi večeras, uspomenu mi, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras, uspomenu mi, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Jednostavno nismo mogli propustiti takvu da kažem, takav dan koji nas podsjeća na Domovinski rat i na našega Branimira. Pa evo, tako smo ovdje u ovako jednom dostojanstvenom ambijentu, okruženju, u mirnom jednom, nije ni prosvjed, nego jednostavno jedan posjet koji nam nije jasno omogućen, ali to za nas ništa ne znači jer se mi odlično osjećamo, znamo da naš Branimir je blizu nas ovdje i da nam srce kuca za njega. Ne samo sjever Slavonije, dakle Osječko-baranjska i 4. izborna jedinica, nego se upalio i jug Slavonije. A kad se jug upali, onda to nešto znači i zaista mi gdje god dođemo u sela u ovoj predizbornoj kampanji, onda mnogi se rado prisjećaju 1991. kada je Branimir organizirao po cijeloj Slavoniji obranu, kada je organizirao ZNG i formacije, dakle vojne, i to po cijeloj Slavoniji. Ja sam bio čak i iznenađen osobno da toliko je puno sela i malih i velikih i općina Branimir Glavaš posjetio i pomogao ili organizirao postrojbe Hrvatske vojske, odnosno prije ZNG, i to u cijeloj Slavoniji i ljudi ga se vrlo rado sjećaju. Mnoga suza poteče kada spomenemo njegovo ime i kada kažemo da smo stranka Branimira Glavaša, što govorimo s ponosom.
Hrvatski general Branimir Glavaš zatočen je na drugome katu trošne zatvorske bolnice u Svetošimunskoj ulici u Zagrebu. Ni glavom nije mogao proviriti kroz prozor rednog broja 7, već je svoje Slavonce pozdravio mašući rukom. U kakvom se danas stanju nalazi te što poručuje slavonsko-baranjskoj javnosti, prenio je nakon sastanka Vladimir Šišljagić. Pa ne osjeća se dobro, on se i ne može osjećati dobro s obzirom da se prema njemu postupa kao najgorem kriminalcu. Branimir Glavaš već 11 dana ne uzima hranu. Prethodno 30 dana je uzimao samo jogurt, bio je i 2 dana na takozvanom suhom štrajku. Naravno, sve je to posljedica postupaka koje politika preko suda provodi nad njim i prema njemu. Dakle, njemu je i ovaj puta onemogućena obrana, njemu je onemogućene su mu posjete svakog vikenda, onemogućen mu je telefonski razgovor svakodnevno, a sve to je omogućeno i drugim generalima, herojima koji su poput njega isto tako optuženi za ratni zločin. Prema tome, on je iznio svoje zahtjeve i traži da se prema njemu postupa kao prema čovjeku koji je branio i obranio Republiku Hrvatsku, da se prema njemu postupa kao i prema ostalim generalima, neovisno od toga što se vodi sudski postupak i naravno da i sud prema njemu postupa onako kako to zakoni Republike Hrvatske nalaže. Vi ste bili svjedoci da je sve do sada čitav ovaj postupak, zahvaljujući politiki, vođen tajno sa namjerom politike Sanadera i Hrvatske demokratske zajednice da javnost ne dobije uvid u ovaj postupak koji se vodi prema njemu. Naravno da to do sad zapravo neviđeno. Mislim da su ovi njegovi zahtjevi potpuno opravdani i utemeljeni i ukoliko zahtjevi koje je postavio Branimir Glavaš, a mislim da su oni sasvim razumljivi, dakle ukoliko se ne ispune, onda je bolje da Branimiru Glavašu sude u Hagu ili u Beogradu. Jeste li mu eventualno prenijeli atmosferu iz Slavonije i Baranje? Naravno. Ne samo atmosferu u Slavoniji i Baranji, nego evo i atmosferu ovdje pred zatvorskom bolnicom. Razgovarali smo 15 minuta s njim, u tih 15 minuta čulo se i ovo što se događa vani. Branimir Glavaš je čuo i dopiru i zvukovi i glasovi i potpore, a sigurno da zna da u Slavoniji i Baranji zaista ima potporu ogromne većine Slavonaca i Baranjaca, ali ne samo Slavonije i Baranje, nego i cijele Hrvatske. Je li uputio eventualno nekakvu poruku? Pozdrav da se držimo, da ustrajemo, jer to što činimo ovih dana u Slavoniji i Baranji, što smo činili u zadnje 2 godine, to ga čini jačim i naravno to ga motivira da izdrži do kraja, sve do konačne presude koja će sasvim sigurno završiti da je Branimir Glavaš nevin.